Pa išli smo utakmicu po utakmicu i tako smo to i slagali sa tim stvarima koje smo pripremili. Mislim da nije bilo potrebe da mi sad, jer svaka utakmica bila je i do kraja neizvjesna i napeta i mi smo na ovaj svojim načinom i igre i taktikom došli do cilja, došli do polufinala. Kad god smo mogli smo mijenjali, odmarali, ali ovo je turnir i ovo tako je svaka 4 dana utakmica i ja slažem s vama da je to velika potrošnja, ali nije niko od igrača se žalio i opet kad god smo radili analizu, dobili te izvještaje o trkačkom dijelu, mi smo svaki put bili bolji. Dakle, nismo mi pali u tom dijelu, nismo mi izgubili sad i protiv Argentine smo ne znam, malo više. Dakle, nije to razlog. Potrošili se jesmo u svakom smislu, ali nije bilo nekog prostora puno sad za rotacije, za promjene, za odmaranje, niti je bilo te utakmice u kojoj smo mogli to napraviti.